ime Josip. A kad sam bila ljuta na njega, onda sam ga zvala Josip. Josip i ja smo išli u istu gimnaziju u Đakovu. Generacije, dvije godine smo razlika. Dakle, on je tada bio četvrti razred gimnazije, ja drugi. Sretili smo se u gradu i jednu noć sam ja njega sanjala. Normalno sanjate one mladenačke snove, koga vidite u gradu i tako. Tako kad sam ga znala sresti, uvijek sam s prijateljicom komentirala: evo moj anđeo iz sna. To je bila 78. godina, smo se sreli na plesu, zaplesali nekoliko plesama, što je bio, i desila se ljubav, ali takvog intenziteta da smo već za dva tjedna znali da ćemo se u 9. mjesecu zaručiti i na godinu vjenčati. I tako je to i bilo. Imao je lijepe plave oči, blagi pogled, a ono što svaku osobu privuče kod druge osobe, to je fizički izgled. Zaista bio zgodan dečko. S manirima lijepog ponašanja. Onako kako si jedna djevojka može poželjeti. Znao reći kako si lijepa. Ne, bio je jedna posebna osoba. Nije bio strašno pažljiv. Imao je blagu narav. Znao je što ženi treba napraviti. Ne mislim svim ženama. Meni kako uvoditi. Čak i u poznijim godinama, već kad smo imali 30 godina, znali smo se igrati i sakrivača i tako. Kad neko kaže da ljubav ishlapi, da jednostavno nema strasti, ja to ne vjerujem, to onda nije ni bilo ljubavi. Jer ja sam se, meni čak bilo nekad i neugodno, za ovim stolom smo ručali uvijek. Ova cesta tu što prolazi, nije bilo još raslinja, tek smo uselili. Kada sam ja vidjela auto kad prolazi, kad on dolazi iz Osijeka. I ja svaki čas gledam na sat, kad će doći. Ne postoji dan dok ja njega ne vidim, ne mogu ručati bez njega. Kažem, ja baš, što ti mene stalno gledaš tamo? Meni je neugodno. Mimo reći da ja čekam. I kad ja vidim da auto prođe, to vas tu toplina prođe. Odavde se ulazi. Isti osjećaj kao da kad imate 50 godina ili kao kad imate 70 godina kad ste u staračkom domu, osjetite one žmarce, što bi djeca rekla, boli stomak, treperi nešto. To je ono što svaki zaljubljeni čovjek osjeća. A to sam osjećala sve do 91. godine, do zadnjeg dana kad sam ga vidjela. Jer bili smo strašno vezani. I sve ono u stvari što smo isplanirali tih godina do 91. dok se to nije dogodilo, mi smo u stvari ostvarili. Dakle, sve ono što je jedna normalna obitelj želi. Mi smo to imali i tamo samo sam pomislila, Bože, kako mi je lijepo. A kako trajamo. Ono što sam samo željela i što sam znala reći, znamo svi da nismo vječni i da neko mora umrijeti prije ili poslije. Od nas dvoje netko to mora biti prvi. Vi sam znala reći samo nek to budem ja, jer nisam mogla zamisliti život bez njega. Kao što je on meni znao isto reći da će biti ubijen mjesec dana prije toga, kako želi da djeda bude pokopan. To je sve bilo nešto imaginarno, nešto ono, pričamo o tome, ali negdje duboko u podsvijesti mislimo, ma to je nemoguće, to se neće dogoditi. U životu kažu da ništa nije slučajno.
ništa nije bez vraga, nešto. Kako je bio pažljiv, on je tjedan dana prije, nego što se to dogodilo, došao na vrijeme, došao u oči, i otišao u trgovinu nedjelja prije podne kupiti nešto što mi je trebalo i donio je kutiju deterženta. Eko, nisam ti rekla da mi kupiš deterđent. Ali zgodno, kaže, vidio sam da je poklon nekakav tranzistor u tom deterđentu, pa sam ti zato to kupio da mi budeš informirana na poslu. Taj ti je tranzistor za posao i da slušaš vijesti šta se događa. I normalno, ja sam taj tranzistor, tada je bilo aktualna Slovenija, napad na Sloveniju i tako, uvijek me zanimala politika, iako sam bila pasivni promatrač, ja sam taj tranzistor normalno odnijela na posao i upravo na tom tranzistoru sam ja čula da je on pokučen. Jedino što nisam htjela znati, to je, to toliko nisam htjela znati, to je ime tog čovjeka, tog upojice. Ali igrom slučaja htjela, ne htjela, u medijima se provlačilo to ime i ja sam ga možda registrirala. Mislim, nije ni palo ni na kraj pameti da ću ja morati sad neku svoju privatnu borbu i neki privatno istraživanje ubojstva voditi. Ali sam danas znala da je to organizirano ubojstvo. Do tada svoje sjene sam se bojala. Međutim, kad se to dogodilo, sam Bog mi je valjda pomogao. Ja se apsolutno ničega više nisam bojala. Ničim me nisu mogli zastrašiti, niti će me zastrašiti. Netko da mi je tada rekao prije par godina, prekinjujući ćemo te ovog časa ubiti ili ne znam što napraviti, pa napravite, ubiti, prekinuti se istragom, neću. A mislim da se rodi ponovo da bi isto napravio. Kao i ja da se rodim ponovo, opet bi ovih 18 godina posvetila borbi za pravdu. Pa istina naprosto je nešto što svatko želi. Bilo o čemu da se radi. Ako nema istine, pa nema smisla. Boriti se za nešto, nema smisla živjeti. U stvari, to je smisao. Ljudi kažu, imaju potrebu ići na groblje, bude im lakše. Ne, ja idem na grob očistiti. Kao kad neko ide pohrmati sobu, tako ja idem očistiti na kamen, odnijeti cvijeće, da to sve bude čisto, uredno. Meni on fali kad ja dođem tu. Tu meni fali, u ovoj kući. Mi smo njega zvali, u stvari on je tvrtko, kršteno tvrtko i službeno, samo službeno su ga zvali Josip. Prijatelji nisu ni znali da je njegovo ime Josip. A kad sam bila ljuta na njega, onda sam ga zvala Josip. Josip i ja smo išli u istoj gimnaziji. Ja sam Teološkog fakulteta, profesora doktora Petra Kuzmića. Budući da je ovo teološka institucija, evo, ja neću dugo, ali htio bih vam pročitati jednu biblijski i teološki relevantnu misao, jedan relevantni dijalog, ne samo teološki, ne samo za kršćane, nego i misao koja je društveno-politički relevantna. Riječ je o jednom kratkom dijalogu Isusa i Pilata. Pilat, dakle predstavnik svjetske vlasti, je ovako tvrdio. Dakle, ti si kralj, kaže Pilat Isusu. A Isus mu odgovori, dobro veliš, ja sam kralj.
i nakon toga Isus definira svoju kraljevsku službu. Ja sam se zato rodio i zato došao na svijet da svjedočim za istinu. Svatko tko je prijatelj istine sluša moj glas. I onda slijedi ono čuveno Pilatovo retoričko pitanje: što je istina? Da je ovaj tekst, ovaj kratki dijalog Pilata Isusa ne samo teološki, nego i društveno-politički relevantan, vidi se po tome što je ovdje istina zapravo osoba. Nije pitanje što je istina, nego je pitanje tko je istina. Na drugom mjestu Isus će reći: upoznajte istinu, istina će vas osloboditi, ali isto tako ustvrditi ne samo da vam svjedok istine, nego će reći: ja sam istina. To da je istina locirana u osobi, da nije apstraktno načelo, da nije teorija, da nije dogma, dakle i društveno-politički je vrlo relevantno i zato mi je vrlo drago da je naziv ove izložbe Tko je tebi Rahel Kier, da je ovdje istina locirana u osobu. Evo toliko, dakle, po meni relevantne teološke misli za jednu relevantnu društveno-političku izložbu. Još jedan put vam želim sve najbolje u ime fakulteta, rektora, dekana i osoblja, a sada riječ predajem doktorici Katarini Krupora. Dobar večer. Još teka dobar večer gospodinu Mesiću, našem ličnom predstavniku. Dobar večer obitelji pokojnog Rajhla Josipa Rajhla Kiera. Dobar večer gospodin Berklas, koja je autorica likovna autorica ove izložbe. I dobro večer i dobro došli svi vi koji ste došli na otvaranje ove izložbe. Hvala vam na tome. Malo glasnije. Dobro. Meni je drago što vas vidimo u ovolikom broju i evo prije nego što i počnemo sa nekoliko uvodnih riječi, evo govorit će gospodin Mesić, obratit će nam se i gospođa Berklas, ja bih htjela da pročitamo pismo koje nam je uputio naš predsjednik Josipović, Ivo Josipović, i to će učiniti gospodin Bosanac. Dobro večer svima. Meni je veliko zadovoljstvo pročitati i pismo predsjednika Republike Hrvatske gospodina Ive Josipovića, koji je rekao sljedeće: poštovane obitelji, cijenjeni organizatori izložbe, dragi građani i gosti Osijeka. Otvaranje izložbe Tko je tebi Rahel Kier, koji organizira Centar za mir Osijek, veliki je i značajan događaj za Osijek, Slavoniju i cijelu Hrvatsku. Kao prvo, javno obilježavanje sjećanja na Josipa Rahela Kiera, osječkog načelnika policije koji je ubijen na početku rata u Hrvatskoj 1991. godine. Ubijen je jer je želio mir, jer je želio spriječiti rat. Postoje neki događaj iz osobnog i društvenog života koji nas se dojme toliko da zauvijek ostanu zapamćeni trenutak u kojem smo saznali za njih. Znamo gdje smo bili, što smo radili i kako smo se osjećali. Jedan od takvih za mene je bio trenutak kada sam saznao da je ubijen Josip Rahel Kier. U nesigurna vremena, s početka 90-ih, Josip Rahel Kier bio je jedan od onih koji su nesumljivo bili dorasli trenutku. Dolazio je rat s tada gotovo nezamislivim posljedicama koje su ubrzo postale naša stvarnost. Josip Rahel Kier nije bio ratnik, nije bio ratni heroj, nije bio ni političar, već građanin koji je savjesno obavljao svoju profesionalnu dužnost u skladu s pravilima struke, moralnim principima koji su ga vodili kroz život i u interesu građana Osijeka kojima je služio. Ni prijetnje, niti strah za vlastiti život nisu ga spriječili da ide ususret ostvarenju svojih ideala. Bio je heroj mira, heroj razuma. Danas, 20 godina nakon njegova ubojstva, u društvu u kojem su relativizirano gotovo sve vrijednosti i koje traži put izlaska iz posvemašnje krize, čast mi je biti sudionikom sjećanja na čovjeka koji je imao ideale. Čovjeka koji je gradu Osijeku, Slavoniji i Hrvatskoj nudio vjeru u mogućnost suživota, dobrohotnost, uvažavanje i toleranciju. Rahel Kier je želio zaustaviti rat i da je poživio, ne bi uspio.
sile zla bile su prejake. Ali svojim bi primjerom i djelovanjem sačuvao mnoge nevine živote, otklonio nepotrebna stradanja i zločine nad nevinima. Nadam se da će ova izložba, koja oživljava sjećanja na Josipa Reihl-Kira, čestitog i odvažnog čovjeka, potaknuti kod sviju nas želju i hrabrost da iskoristimo slobodu koju smo stekli i posvetimo je miru i suživotu. Predsjednik Republike Hrvatske, profesor dr. Ivo Josipović. Hvala lijepo. Ja ću malo naprijed i probat ću biti malo glasnija. Meni je izuzetno drago da upravo u Osijeku i upravo ovu izložbu imam prilike reći nekoliko riječi na otvaranju ove izložbe Tko je tebi Reihl-Kir u Osijeku, da ja to mogu. Ja sam zato zahvalna organizatorima pravim, Centra za mirovne studije i njihovim partnerima iz Beograda i iz Ljubljane. Mislim da ću pročitati ono što sam napisala, jer mi je to ujedno i jako sam uzbuđena. Dio toga već smo čuli u pismu našeg predsjednika Ive Josipovića, tako da ću taj dio koji sam mislila reći zbog onih mladih, a vidim da ih ovdje ima, činjenice koje se odnose na život i na smrt gospodina Reihl-Kira, možda ne trebam ponavljati, ali reći ću u par riječi, baš jer vidim tamo i iza mladih ljudi, i moj sin me neki dan pitao, pa šta je to baš stvarno se dogodilo Reihl-Kiru, koji nije generacija koja je to doživjela. Josip Reihl-Kir bio je načelnik policijske uprave Osječko-Baranjske u vrijeme kada je u okolnostima sve napetije političke situacije u tadašnjoj Jugoslaviji, naročito nakon i oko proglašenja nezavisnosti Republike Hrvatske, vrtoglavom brzinom raslo nepovjerenje i prijetnja nasiljem između žitelja ovoga grada i prigradskih naselja Hrvata i Srba. Ubrzano se naoružavalo, postavljale su se barikade i straže na ulazima u sela. U takvim je okolnostima, a s obzirom na funkciju načelnika policijske uprave, Reihl-Kir uporno nastojao pregovorima i razgovorima očuvati bazično povjerenje i spriječiti nasilje među sugrađanima. Njegovo zalaganje za mirno rješenje nije baš naišlo na jedinstvenu podršku unutar novih struktura vlasti u gradu. Iako je znao, kao i njegovi pretpostavljeni, da mu je zbog takvih nastojanja život u opasnosti, nije odustajao jer je vjerovao da još ima šanse za mirno rješenje. No dan prije nego je trebao biti sklonjeno sigurno u Zagreb, Josip Reihl-Kir je ubijen od pripadnika jedinica rezervnog sastava Hrvatske policije koja je bila postavljena na Tenjskoj cesti, baš kada je išao na pregovore sa srpskim stanovnicima Tenja. To je ubojstvo na sve načine trebalo biti zataškano. Neposredni počinitelj je pobjegao jer nije bio uhićen. Nakon što je ipak izručen, oslobođen je od kazne krivom primjenom zakona o oprostu. Upornom borbom supruge Jadranke Reihl-Kir, pravnim putem protiv opstrukcija u pravosuđu, neposredni je počinitelj nakon 17 godina od počinjenja ubojstva ipak osuđen i kažnjen. No istraga nikada nije bila usmjerena da se otkriju eventualni nalogodavci. Dakle, meni ova izložba prije svega govori o 20-godišnjoj usamljeničkoj borbi gospođe Jadranke Reihl-Kir, da pokaže da ubojstvo njezina supruga nije slučajan čin slijepe osvete koji treba opravdavati atmosferom koja je takve osjećaje raspirivala u ono vrijeme, nego da se radi o političkom ubojstvu usmjerenom na eliminaciju mirovnih nastojanja njezina supruga. Bez njenog usamljeničkog hoda mnogi o tome događaju ne bi niti znali, kao što mnogi mladi ljudi ne znaju zašto je ulica, jedna ulica u Osijeku, i to Tenjska nekadašnja, nosi njegovo ime. Mislim da je to dovoljan razlog da sa pažnjom pogledamo ovu izložbu. Za mene je Reihl-Kir junak, jer je učinio sve što je kao čovjek i kao načelnik policije mogao učiniti da se spriječi nasilje i rješenje sukoba traži mirnim putem. Vjerovao je u i oslanjao se na ljudsku povezanost. Život Reihl-Kira me potiče, njegov život me potiče da promislim o tome kako bi se situacija razvijela da nije bio u tome spriječen ili da je bilo više takvih osoba među Srbima i među Hrvatima.
potiče me na pitanje bi li rat u Osijeku, Vukovaru i u nizu mjesta ovdje oko Osijeka u kojima su počinjeni stravični ratni zločini koji ni dan danas nisu još istraženi ili nisu procesuirani, možda izgledao drugačije, bio manje prljav. Smrt Rajhla Kira, pak, od metka vlastitog rezervnog policajca postavlja pitanje. Koji je to trenutak što nas tako prevari da u mirovnim nastojanjima prepoznajemo slabost i prijetnju nama? Da strah za vlastitu zajednicu naraste do takve razine da kao pojedinci i pojedinke ili cijela zajednica vidimo u mirovnom nastojanju prijetnju koju treba radi naše sigurnosti eliminirati. Gdje bismo mogli crpiti hrabrost za mirovno, nenasilno djelovanje u budućnosti? I na kraju, zatvorenost vrata javnih institucija da prihvate ovu izložbu otvara pitanje zašto i danas u ovom gradu postoji strah od razgovora. Kada imamo ovo predragocjeno iskustvo iz kojeg možemo izvući pouku koja će budućim generacijama pomoći spriječiti ili biti pomoć u sprječavanju novih ratova ili oružanih sukoba. Sve navedeno kaže nam kako imamo za puno toga pa i danas biti zahvalni Josipu Rajhlu Kiru. Svoju zahvalnost iskazujem Jadranki posebno i vašoj kćerki Barbari, organizatorima ove izložbe, svim govornicima, posebno gospodinu Mesiću koji je došao da nas podrži i da ovom događaju da jedan i svoje životno iskustvo, i pozivam vas da nakon što otvorimo, još ćemo imati par riječi, dođete na razgovor o svim ovim pitanjima koje će voditi gospodin Mesić. A sada bi par riječi dala gospođi Berkles, koja je likovna autorica ove izložbe. Ja se izvinjavam, čitaću i ja, jer sam evo već treći put na otvaranju ove izložbe. Otvorili smo u Beogradu, Zagrebu, a ovdje treći puta sam veoma uzbuđena jer sam svesna značaja onoga što radimo. Čini mi se. Govorimo o Kiru, govorimo o ratu u kome smo svi pojedinačno mnogo gubili i izgubili. Svi mi, i mi krivci, i mi žrtve. Svako od nas ponaosob. Kao što su različite ljudska lica, različito su nam i rane, jer su lične. Rane Jadranke i Barbare Rajhl Kir, dve decenije su već pred nama svima bolno otvorene. Osim sudske pravde, koja je tek delimično zadovoljena, pravda bi bila i naše priznanje, koje ovom izložbom odajemo, da je Josip Tvrtko Rajhl Kir bio u pravu. Jeste, trebalo je pregovarati, jeste, trebalo je razuma da se ne počine, da ne počne pokolj, trebalo je da svi zajedno budemo Kir. Nismo smeli da dopustimo njegovu i hiljade smrti koje su usledile. A bilo je u tim ratovima tragedije gorih i od same smrti. Ima li šta lakše nego reći da nismo mogli više od onoga što smo učinili? Naravno da smo mogli. Ako je mogao Kir, mogla sam i ja. Ako Kiru nismo dopustili da nas izbavi od rata, dopustimo borbi Jadranke Rajhl Kir da nam pomogne da se spasemo, ne dopuštajući nam da zaboravimo. Hvala vam svima što ste tu. Predsjedniče. Hvala vam lijepo. Pozdravljam obitelj Rajhla Kira. Zahvaljujem se organizatorima da su ovdje na ovom fakultetu mogli organizirati ovu izložbu. Malo me čudi da nema tu državnih institucija, a bilo bi dobro da jesu. Prije svega, zahvaljujem se autorima ove izložbe da možemo na licu mjesta vidjeti što se dogodilo, što se uistinu dogodilo i da li se to trebalo dogoditi. Jer u vrijeme kada tri čovjeka pokušavaju zaustaviti ratne tenzije, već su ratni vjetrovi bili prisutni, ne samo ovdje, na čitavom praktično našem prostoru. Ratne trube su zaglušivale naš prostor. Ali bilo je i ljudi koji su se
borili za mir na svome mjestu. Svako od nas je morao dati svoj doprinos da se zaustavi taj put prema ratu. Jer to je svim analitičarima bilo sasvim jasno što se događa. Da neki žele rat, da žele mijenjati granice ratu. I to je ono što je najvažnije, a o tome ću ja govoriti malo kasnije na okruglom stolu. Jer u vrijeme kada se traži novi politički dogovor, kada je bilo sasvim jasno da se ne može održati Jugoslavija u onom modelu dok je Tito bio živ. Jer Tito je bio jedan od glavnih integrativnih faktora sa svojom karizmom, ali on je otišao. Komunistička partija se raspala na 14. kongresu, a armija je tražila sponzora. Milošević je bio taj. On je nudio Veliku Srbiju. A na drugoj strani imao je kompanjona Franju Tuđmana, koji je procijenio da bi bilo dobro malo proširiti hrvatske granice. I sada oni koji žele mijenjati granice, oni u stvari diktiraju sve ono što se kod nas događalo. Ali postoje i ljudi koji pokušavaju na svome mjestu, kao što je jedan šef policije, Reichel Kier, koji pokušava u svom prostoru, kako vojnici kažu, u svojoj zoni odgovornosti, zaustaviti nesreće, vratiti ljude u normalnu kolotečinu, vratiti ih na kraju za stol da se može pregovarati. Ali očito, a pokazalo se kasnije i na sudu, jedan i jedini je odgovarao izvršitelj, ali naručitelji nisu odgovarali. Bilo bi dobro kada bi, kao što gledamo u filmovima, kada se rekonstruiraju stari događaji, da se i ovaj jednog dana rekonstruira i da dođemo do naručitelja. Mislim da je to moguće i bilo bi dobro radi ovog grada, bilo bi dobro radi naše povijesti da se zna tko je htio mir, a tko je htio rat. Reichel Kier je sigurno velika žrtva, ali i veliki junak. Kad danas vidite Izrael koji se zahvaljuje svima onima koji su makar jednog Židova spasili. I to na jedan vrlo interesantan i vrlo transparentan način. I mi se moramo zahvaliti našim velikanima kao što je Reichel Kier koji su svojom žrtvom pokušali zaustaviti ratne strahote. Hvala vam lijepo. Ja ću počući malo bliže, me kolegica upravo upozorila da vi da se nije baš čulo što smo govorili. Ja se ispričavam radi toga, pozivam radi toga da nastavimo razgovor gdje ćete bolje čuti dolje u dvorani konferencijskoj, gdje ćemo imati baš razgovor oko toga. I prije nego što kažem, ova izložba je otvorena i bit će ovdje nekoliko dana, do petka ja mislim. Htjela bi se još jedanput zahvaliti Teološkom fakultetu koji je ovaj puta kao i više puta od rata pa na ovamo otvorio svoj prostor, pokazao svoju neovisnost i dao nam prostor gdje možemo nekako se osjetiti sigurni i pomoći rastakanju strahova koje kod nas još uvijek ima i poticanju demokratskog ozračja u našem gradu. Hvala vam lijepo i evo pogledajte. Gospođo Krukonja, meni je bilo žao da odem odavde i da ne konstatiram jednu činjenicu. Pogledajte koliko ovdje ima hrabrih žena i vrlo malo hrabrih muškaraca. Hvala.
Evo, izvolite i pogledati i spustiti se dole u salu. Ja kažem da ste tu. Ne mogu biti više. Pa dobro, jel ima još koji političar? Prvi koji govorio sa Cvikerim, to je neko mi nije znao govoriti će biti sa Cvikerim. Bio predavač u partijskom kursu, pa brinu četvrte. A komunar dok se komešar za mene komešara škole u Cikotskoj rijeci. A ja sam Jovo Nišević. Ajde Nišević. Jeste. A šta vam je ovaj Stevo? Ne znam. Sa mnom je bio u studentskom domu. Ajde živite. Torba je tamo, ja sam spustila, ja znam gdje je. Ja vodim brigu. Idi ti po, ja ćemo mi dolje spustiti. Da, da, gdje sam dolje, idemo, ne znam. Tamo piše izlaz. Ali izlaz za kući, a... Nešto je rečeno ovdje. Za mirovne studije. I uistinu je veliko zadovoljstvo da vas sve ovdje mogu lijepo pozdraviti na tribini za koju mislim da je po prvi puta u stvari razgovaramo o Josipu Tvrtku Rajhel Kiru. Koliko ja znam, nije još bilo organiziranih ovakvih javnih događaja i zbog toga mislim da je pred nama jedna veoma, neću reći uzbudljiva, ali jedna veoma važna večer. Naravno, prvo moram pozdraviti naše cijenjene goste na ovoj tribini. S nama je bivši predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Stjepan Mesić. Hvala vam što ste došli. S nama je gospodin Jaroslav Pecnik, on je bivši aktivista Hrvatskog helsinškog odbora i komunisti komentator. I ono što nam je jako važno, da je s nama i Luka Matić, student Filozofskog fakulteta u Osijeku. Dobrodošao, Luka. Dakle, mislili smo da ćemo raditi negdje sat i po vremena, znači negdje do 20 sati. I kao što sam rekao, moram se još jednom i zahvaliti Teološkom fakultetu, što nam je eto, bio jedina institucija u stvari u ovom gradu koja je otvorila vrata. Kolegica Katarina iz Centra za mir Osijek, koji su nam puno pomogli da napravimo ovu izložbu i ovu tribinu, me podsjetila da je slična jedna dilema bila tamo negdje 90. godina kada je gospodin Klein tražio prostor, 97. godine, kada je gospodin Klein također tražio prostor da se malo raspravi o tome na koji način reintegrirati ili integrirati istočni dio Slavonije. Isto je ovaj fakultet u stvari bio taj koji je pružio prostor za tu vrstu, ja ću ga nazvat mirovnog aktivizma, pa kakav god da on bio. I naravno posebno bih pozdravio gospođu Jadranku Rajhel Kir. Hvala vam. Ono što kako ćemo raditi ovu diskusiju, da će uvodničar imati po 10 minuta vremena za uvodno izlaganje i tada imamo sat vremena još za zajedničku diskusiju i htjeli bi da diskusija ide
što više u smjeru takozvanog plenuma, da uistinu svi ovdje imaju priliku reći tko je vama osobno bio Rajhel Kir, što vam znači Rajhel Kir, ali naravno nećemo se zaustaviti samo na toj jednoj osobnoj razini. Mislim da je jako važno govoriti i o političkoj razini toga ubojstva, ali isto tako je jako važno govoriti o nasljeđu koje nam Josip Tvrtko Rajhel Kir u stvari pruža i na način na koji možemo kapitalizirati ono što bi se činilo svima možda neprikladno, jedno surovo ubojstvo koje se može u stvari kapitalizirati na način da postane jedan dio mirovne politike. Naravno, pričat ćemo i o tome da li ima smisla voditi mirovnu politiku kada su stvari već dosta poodmakle, koja je to razlika između ratnih i mirovnih politika. A jako je važno da je bivši predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Mesić, s nama ovdje. Ako ništa drugo, on je bio jedan važan sudionik toga vremena i zato da ja više ne duljim, predao bi riječ gospodinu Mesiću. Izvolite. Evo, gospođe i gospodo, meni je drago da smo se našli ovdje za, ako to se zove okrugli stol, jel da? Za okruglim stolom na ovom plenumu. Poslije otvaranja izložbe, gdje će mnogi, oni koji nisu upoznati što se dogodilo ovdje u Osijeku, što se dogodilo tada u Hrvatskoj, imati prilike vidjeti iz samih izložbenih ovih eksponata. Ali isto tako, drago mi je da ovdje porazgovaramo o toj temi, jer mnogi su zapamtili jako dobro što se događalo. Ali ima i onih mladih koji sami se ne mogu sjećati jer nisu bili sudionici događanja, ali i imaju krivu edukaciju. Dakle, ja kad sam gledao jednom povijesni udžbenik moje unuke, koja sada ima 21 godinu, ali kad je išla u osnovnu školu, ja vam moram reći da je to udžbenik koji je indoktrinirao, a ne podučavao djecu o nekim povijesnim činjenicama. I samo slikovito, na jednoj strani imate sliku Ante Pavelića, dakle, onoga tko je provodio jednu zločinačku, fašističku, nacističku politiku na ovom prostoru. Tko je odgovoran za ono što se događalo u svih tih 80 i ne znam koliko logora. Mi samo govorimo o Jasenovcu. Ali koliko je bilo logora, koliko je bilo gubilišta. Recimo, o Jadovnu nitko ne govori. A u Jadovnu je od 30 do 40 tisuća ljudi ubijeno. To nije bio nikakav logor. To je bilo stratište. Jer tu su ljudi dovoženi, ubijani i bacani u škrape. I kad se napuni jedna, onda se punila druga. Tu nije bilo žice, tu nije bilo nikakvog prisilnog rada. To je bilo samo čisto ubijanje različitih, kad govorimo o Drugom svjetskom ratu. Ali Pavelićeva slika i kaže doktor Ante Pavelić, poglavnik nezavisne države Hrvatske. Možeš misliti, niti je bila nezavisna, niti je bila država, niti je bila Hrvatska. Ali to piše. I onda mala jedna sličica, Josip Broz, zvani Tito, za čijeg vremena su počinjeni mnogi zločini u ratu i poslije rata. I sad vi pitate mene što viču ova djeca na stadionima. Pa zato što su ih podučavali ovakvi udžbenici. Zato što su ih podučavali ovakvi profesori. I sad ako se vratimo iz Drugog svjetskog rata na ovaj prošli rat, ako ih opet budemo podučavali ili dozvolili da se djecu podučava na krivim činjenicama, odnosno na iskrivljenim činjenicama,
ako ih budemo dozvolili da se uče na falsifikatima, mi ponovo ćemo dobiti jednu generaciju koja jednostavno neće znati što se događalo, a zato se onda povijest može i ponoviti. Jer kaže se da je povijest, historija et magistra vitae, da je povijest učiteljica života. Ali moram vam reći, ako gledate povijest, od onih biblijskih vremena do danas, niko iz povijesti još nije izvukao pouke. Opet su se zločini događali. Ja sam preživio Drugi svjetski rat, vrlo dobro se sjećam tog rata. Vidio sam puno žrtava, puno smrti i mislio sam da se takvi zločini više ne mogu dogoditi. Nažalost, zločini su se događali na svim stranama. Ja moram malo biti i opširniji. Kada sam se našao u Beogradu u predsjedništvu Jugoslavije, meni je bilo jasno da se, i to sam nešto napomenuo dole, meni je bilo jasno da se Jugoslavija u onom okviru ne može održati. U onom modelu. Da se ne može održati. Jer Jugoslavija je imala tri integrativna, osnovna integrativna faktora. Bilo je više, ali tri su bila osnovna. Tito sa svojom karizmom, Savez komunista kao višenacionalna partija i Jugoslavenska armija koja slušala Tita i partiju. Tito je otišao sa životne scene, partiju je Milošević razbio na 14. kongresu SK, a armija je tražila sponzora. Jer i vrh armije je shvatio da taj veliki, inertni, skupi mehanizam može opstati samo ako ima novog sponzora. Netko mora tu armiju plaćati. A Milošević je vrlo uspješno varao svijet da se bori za Jugoslaviju, a svijet je bio sentimentalan prema Jugoslaviji jer je Jugoslavija bila jedan pozitivan faktor u sprječavanju sukoba istok-zapad. Dakle, Jugoslavija sa svojim pokretom nesvrstanih bila je jedan amortizer. I svijet je to uvažavao. Zato Milošević vrlo glasno daje na znanje da se on bori za Jugoslaviju. Na drugoj strani, kao što svi pokvarenjaci rade, Srbe vara i u Srbiji, i u Hrvatskoj, i u Bosni, da će svi živjeti u jednoj državi. Ali im je i poruka, ako želite živjeti u jednoj državi, morate donijeti miraz. A da bi donijeli taj miraz u novim teritorijima, vi morate uzeti oružje koje vam nudi Jugoslavenska armija. Vi morate, dakle, doprinijeti da se te granice promijene. I tu se sada, u stvari, odvija ova drama u kojoj smo svi sudjelovali. Na jednoj strani rat je evidentan, snage koje pokušavaju zaustaviti rat vrlo su slabe, jer Milošević na jednoj strani najavljuje na Gazimestanu, čekaju nas oružane bitke. I sve ide po scenariju. Pada Vojvodina, pada Kosovo, pada vodstvo Crne Gore, prijetnja Ljubljani da će doći tamo mitinzi, a u Zagrebu će samo otresti čizme. I u Hrvatskoj na jednoj strani jača jedna spoznaja da se možemo održati samo ako smo pripremljeni, ako možemo odgovoriti na taj izazov. General Špegelj na jednom zatvorenom sastanku najodgovornijih ljudi
Hrvatske, kaže, mi možemo otkloniti ratnu opasnost od Hrvatske i Milošević mora odustati od rata. Ali samo na jedan način. A to je, on je iza sebe ovako imao jednu veliku kartu Hrvatske i gdje god je bio taj, gdje god su bili skladišta oružja, on je stavio zastavice. Tako da, pošto je on bio zapovjednik 5. vojne oblasti, on je to vrlo dobro znao. Gdje god se nalazi skladište oružja, na jednom mjestu imate 400 tenkova, tamo imate 500, ovdje imate 300, sve skupa preko 1400 tenkova, ovdje imate haubice, tu imate topove, sve to on imao snimljeno. I rekao je, ako mi, dakle, ne jurišati na garnizone, u garnizonima su vojnici koji nemaju oružja. Oni imaju municiju samo kod stražara, a to su deseci ljudi. Dakle, treba jednostavno zauzeti skladišta i time promijeniti odnos snaga. Svi ti tenkovi, svi ti topovi su onda upereni protiv onoga tko bi htio ratom rješavati političke probleme. Pitao je Tuđman tko glasa za taj prijedlog. To je bio jedini siguran da je realiziran, siguran potez koji bi zaustavio rat. Samo smo general Špegel i ja glasali. Da se, jer tu nema tko poginuti, stražar će se predati, šta će stražar ako mu dođe ekipa i pogotovo što je Špegel rekao, on za svako stražarsko mjesto ima grupu koja će to neutralizirati i mi prolazimo bez rata i vraćamo se natrag za pregovarački stol. Jer ako se sjećate one sjednice predsjedništva gdje smo mi kružili po cijeloj Jugoslaviji i gdje smo se nadmudrivali, Milošević nije htio nikakvu Jugoslaviju, ni federativnu, ni konfederativnu. Ali je dobio sugovornika u Franji Tuđmanu, koji je mislio, ako svijet dozvoljava, a Tuđman je uvjeravao sve koje k njemu došao, da Engleska, Francuska, Amerika, svi žele podjelu Bosne. I on je čak i na onoj salveti crtao kako se treba Bosna podijeliti. Dakle, taj plan bi bio neostvariv da je došlo do ove realizacije. A mi smo u predsjedništvu pokušavali, dakle, doći do novog političkog dogovora. Moj prijedlog je bio da republike na temelju Ustava iz 74. proglase svoju samostalnost i da isti čas, isti dan, potpišemo konfederalan sporazum za vrijeme od 3 do 5 godina. Da kažemo koji su konfederalni poslovi, kako ćemo to financirati, po kom ključu ćemo plaćati konfederalne poslove, a drugo, preuzimaju republike. Što se vojske tiče, ja sam rekao, ono što se nalazi na teritoriju jedne republike, odnosno sada u buduće nove države, preuzima financiranje ta republika, odnosno novostvorena država. Mi smo time završili bilo kakve opasnosti od rata, ali vraćamo se natrag na konferencijski stol. Od toga nije bilo ništa, jer računa je Milošević, ako pređe cijeli vojni vrh i ono vojske što je ostalo, jer iz nje su izašli Hrvati, Slovenci, Bošnjaci, izašli su Albanci, dakle, to vojske što je ostalo, on je mislio da može nametnuti realizaciju svojih ratnih ciljeva.
I sad na drugoj strani nalazi se Franjo Tuđman, koji misli, ako svijet dozvoljava Miloševiću da širi granice, onda bi bilo dobro i da Hrvatska uzme svoj dio u Bosni i Hercegovini. Tako da jedan stvara Republiku Srpsku, drugi stvara Hrvatsku Republiku Herceg-Bosnu. A krvi na hektolitre. Ratovi su završili, granice se nisu promijenili ni jednog milimetra. Zato žrtva Rajhl Kira sigurno je velika, ali on nije mogao zaustaviti rat. Rat se jednostavno nije mogao jer nije bilo interesa da se rat zaustavi. Interes je bio što više krvi. Ja vam moram reći kada je došlo do incidenta u Pakracu. Bogić Bogićević i ja smo došli u Pakrac. Bogić Bogićević je bio Srbin, predstavnik Bosne i Hercegovine u predsjedništvu Jugoslavije. Mi smo došli tamo, pucalo se, milioni metaka su ispucali, ali nitko nije ranjen, niko nije ubijen. Vojska je izašla van, tenkovi su izašli van, pitao sam zašto. Kaže general Vasiljević, šef KOS-a, koji je bio zadužen za incidente, on kaže da su masakrirani žene i djeca i da se ljudi nalaze u zbjegovima. Ja kažem, ako se ljudi nalaze u zbjegovima, a od 1942. godine ja sam bio na slobodnom teritoriju, ja znam gdje su za vrijeme Drugog svjetskog rata bili zbjegovi, ja idem u zbjegove razgovarati s tim ljudima. I onda mi kaže general Trifunović, predsjedniče, ma kakvi zbjegovi, to su izmišljotine, ljudi su se povukli iz grada jer se puca, po kućama se puca, ali još ne pucaju ljudi jedan u drugog, jer oni se svi između sebe poznaju. Dakle, nema niko ranjen i niko ubijen. I ja s tom informacijom dolazim u Beograd u predsjedništvo i kažem da idemo na sjednicu, zakazali smo je, ali nema Tuđmana i nema Miloševića. Tuđman meni telefonira, čekaj malo sa sjednicom, još se sa Slobodanom moram nešto dogovoriti. I to vam mogu reći. Dok se ovdje ratovalo na život i smrt, Smilja Avramov sa dijelom komisije za komandanje Bosne i Hercegovine dolazi iz Beograda u Zagreb. A drugi dio komisije ovdje, u kome je Lerotić, Dušan Bilandžić i drugi. I sada jedan po jedan ispadaju iz te komisije, jer su na kraju shvatili da su poslužili jednom drugom cilju. Dakle, jednom ratnom cilju. Dakle, to je samo ampasan. Dakle, radi se o tome da ja sada informiram predsjedništvo i kažem što se dogodilo. Ali javlja se Bora Jović, predstavnik Srbije, jedan smiješni čovjek, predstavnik Srbije u predsjedništvu. Slušaj, ali mi imamo ovdje informaciju da su tamo masakrirani žene i deca i to točno broj, 40 žena i djece je masakrirano u Pakracu. Ja kažem, čekaj Boro, ali ja sad dolazim iz Pakraca. Sad Bogić Bogićević sa mnom dolazi iz Pakraca. Tamo nitko nije ranjen i niko nije ubijen. Pa odakle tebi ta informacija? Ja sam to čitao sam u Titogradskoj pobjedi. Gdje je Titogradska pobjeda? A on je to pročitao. I kaže on ovako, ono što je napisano, a nije demantovano, za mene je istina. Jesi ti sigurno u to? Da. E, ja kažem ovako. A ja sam pročitao u Ljubljanskoj Mladini. Pročitao sam. Da ovdje prisutni Slobodan Milošević nije sasvim uravnotežen, a da mu se žena baš ne vlada moralno. Ali ja u to ne vjerujem, iako nije demantovano. Bora
samo pod stol, što se nije podvukao. Dakle, mi smo bili jedno smiješno društvo koje je bilo 4-4, gdje nitko nije mogao prevladati, a procesi su se odvijali pokraj toga predsjedništva. Kad sam ja došao u Beograd, rekao sam, ja ću biti zadnji predsjednik Jugoslavije. U tom modelu. I bio sam. Jer nije bilo interesa da se nađe politički dogovor. Dakle, sve ove žrtve, na jednoj strani Rajko Kir i njegova dva druga, bilo je ovako drastično nigdje, ali bilo je i recimo jedan predsjednik općine od ovih pobunjenih općina u Lici, koji je rekao, pa čekajte ljudi, pa idemo se dogovarati, pa idemo vidjeti u čemu su problemi. Drugu noć su ga ubili. Čim je rekao, idemo pregovarati. Dakle, šanse da se zaustavi rat nisu bili nikakve, ali mi moramo poći od toga da je bilo ljudi koji su pokušali zaustaviti taj ratni vihor, jer tu smo platili svi veliku cijenu. I ja ću vam otkriti još jednu pojedinost. Mi kad smo se našli na sjednicama predsjedništva Jugoslavije, mi smo svaki imali svoju političku opciju i za nju smo se zalagali. Ali kad bi sjeli, recimo, na večer, kad završe sve te sjednice, sjednemo za stol, uvijek smo zajedno ručali ili večerali, onda smo mi normalno razgovarali jedan s drugim. I ja kažem Miloševiću, slušaj Slobodane, ti si se odlučio za rat. Međutim, ti taj rat ne možeš dobiti. Najveće žrtve će biti Srbi. Imat će najveće gubitke. I zato ćete Srbi morati objesiti na Terazijama. I kad te, ja imam jednu molbu. Kad te budu vješali, molim te, misli na mene, a ja ću misliti na tebe. Do duše, nisu ga objesili, ali je umro u Hagu i zadnji naš susret je bio u Hagu. Ja sam tamo svjedočio, vjerojatno je on mislio na mene, a ja sam mislio na njega. Ali u toj cijeloj dramatici, nažalost, međunarodna zajednica nije nam bila sklona. Kada sam bio u Ujedinjenim nacijama, tražio sam da simbolične snage dođu plavih šljemova između Hrvatske i Srbije i između Bosne i Hercegovine i Srbije. Ja kažem, nitko neće pucati na međunarodne snage. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija meni kaže, ali mi ne možemo preventivno djelovati. Zato sada treba tražiti da se rekonstruira i da se rekonstruiraju i Ujedinjene nacije, da se može preventivno djelovati. Jer po ovome sada one djeluju samo kad je već rat izazvan, kad su ratna razaranja, kad su već zločini počinjeni, ali trebalo bi preventivno djelovati. I još ću otkriti jednu tajnu ovdje, ali neću reći ime. Jedan od tužitelja Haškog tribunala meni je rekao, međunarodne snage imali su informaciju, kada je general Mladić osvojio, jasno, bez otpora, osvojio Srebrenicu. Kada je zarobio preko 8000 muškaraca starijih od 16 godina, koje je odlučio postrijeljati, na kraju o tome su sami snimali filmove na jedan najbrutalniji način. Dakle, on je postrojio cijelu svoju armiju, napred su generali, pukovnici, potpukovnici i tako dalje, do tamo vojnika. I rekao je, čestitam vam na najvećoj pobjedi srpskog oružja. A sada se idemo
osvetiti Turcima. I počinje pokolj. Ja pitam ovoga tužitelja, dobro, a zašto Ujedinjene nacije nisu reagirali? Jer to je sve snimljeno. Dakle, sad je tehnika takva da se to sve može snimiti. Sve je to snimljeno. Ali nije bila reakcija. Zašto? Kaže, dok dođe odluka, dotle su ovi bili svi mrtvi. Dakle, nije bilo i u međunarodnoj zajednici nije bilo volje da se zaustave zločine. Pa kao i 3 godine bombardirati Sarajevo, pa gledajte, pa to je u Evropi. 3 godine se, ili 4 godine se tuče po jednom gradu. Ali tuče se i po jednoj logici. Jer koji je to bolestan mozak koji želi osvojiti Sarajevo, a ne dozvoljavaš da se Sarajlije izvuku iz Sarajeva? Koji je to bolesni um koji želi osvojiti grad, a da prethodno pobije sve njegove stanovnike? Bez obzira da li bili Bošnjaci, Hrvati ili Srbi. Dakle, taj plan je tražio krv, tražio je žrtve, jer je samo na taj način bilo moguće da se čisti prostor, da se stvara etnički čista Srbija, etnički čista Hrvatska, etnički čista dijelovi Bosne i Hercegovine, gdje bi bila ta zemljica Bosna. Dakle, onima koji su željeli mir, ništa nije išlo u prilog. Ali to nije razlog da se mi onima koji su pokazali herojstvo, koji su na kraju bili i žrtve, i da im se poklonimo, i da im se odužimo, sjećajući se na njih. Hvala vam. Zahvaljujem gospodinu Mesiću, posebno na ovaj malo širi kontekst u kojem se sve dešavalo. Iz ove neke... Zašto se ne zvoli? Iz ove važne činjenice iz predsjedništva za 39 eura. Danas bi ga možda tako mogli zvati. Više predsjedništvo. No ono što mislim da je isto tako jako važno, to je kada se bavite možda mirovnom politikom, jer ovdje u ovoj prostori bar ima ljudi koji su i 91. i 90. odmah krenuli raditi slične stvari koje je Josip Reichel Kier, uvijek se postavlja pitanje da li uopće cilj spriječiti rat, da li je tu uopće moguće spriječiti rat, kao ste vi rekli, za neke stvari je prekasno. I neki moji kolege mirovnjaci kažu da je najbolje za mirovne aktiviste kad krene rat da odu lijepo na godišnji odmor i da se čeka da stvar stane, što naravno ne mora biti istina, ali u ovim vremenima kada nema oružanih sukoba, mislim da ovo što se danas dešava, ovo sjećanje na Josipa Reichla Kiera je u stvari jedno važno sjećanje koje možda, nadamo se, može spriječiti neke buduće sukobe i neke buduće konflikte. Tako da mislim da je u stvari sada pred svima nama veliki posao da se o ratu ne sjećamo samo onom što se dešavalo ružno, nego o nekim pozitivnim stvarima, o nekim pozitivnim ljudima iz ovoga rata. S nama je ovdje Jaroslav. Jaroslav, izvolite, vi ste cijelo vrijeme bili ovdje. Sigurno ćete nam više ovdje. Dobro, čuje se. Evo, sve vas pozdravljam, zahvaljujem predsjedniku Mesiću što je s nama, gospođo Reichel Kier. Jer se zapravo o... I Barbara. Jer se radi o njenom suprugu na koncu konca. Ja sam gospodina Kiera površno poznavao, upoznali smo se u vrijeme kada je bio šef policije. Ja sam bio predsjednik SDP-a, tada je to stranka se svela na 20 ljudi u Osijeku, nekada je SDP imao 10.000 članova. Ja sam postao predsjednik, valjda to je jedina situacija kada ja negdje mogu biti predsjednik kad se sve raspada, onda ja ovaj dobijem da to dokrećem, što bi se rekao. Ali to napominjem kao činjenicu što je i gospodin Kier bio član SDP-a, barem jedno vrijeme, to je sigurno. Kako je to kasnije, ništa ja ne znam. Ali sam ga upoznao i sam se uvjerio u to da doista istinski želi mir. I na koncu smo i razgovarali, duš on je bio malo i skeptičan, valjda je to po vokaciji kad ste policajac, onda prema svima s kima komunicirate, malo imate jednu distancu. No? Ali činjenica je jedna da taj čovjek, kako je rekao predsjednik Mesić, i želio je mir, ali ga nije mogao spriječiti, nije mogao spriječiti rat, jer su te ratne opcije bile daleko jače nego li što su bile mirovne opcije. I kada je on ubijen,
Ja sad neću ponavljati, to se manje više sve znate, ti podaci, nažalost, ali kada je on ubijen, to je 1.7.1991. godine, od tada zapravo grad Osijek postaje grad slučaj. I da, znači, ne bi išao na ovaj kontekst širi, što je gospodin Mesić pričao, jer on je to dovoljno široko elaborirao, ja bih ipak se sveo sa te opće razine na jednu ovu našu lokalnu razinu, koja naravno onda ima implikacije i po cijelu Hrvatsku. Zašto govorim da je nakon ubojstva Osijek postao grad slučaj? Naprosto stoga što su tada zaredali zločini. Ti su se zločini dešavali, to smo li kasnije otkrili, iako smo znali. 1991. 1992. i kasnije, na koncu, bila su organizirana suđenja, zato je osuđen i čovjek iz ovog grada, čiji duh još uvijek zapravo lebdi i vlada ovim gradom, nažalost to je tako. I ja se zapravo ovo izlaganje, kratko zapravo, podsjećanje na to, sveo na nekoliko zapravo pitanja koji su meni bitni. Zašto je grad Osijek i nadalje slučaj? A on je i nadalje slučaj. Bez obzira što su zločini procesuirani, dobro, još proces i nije završen, navodno danas je gospodin Glavaš žalio apelacionom sudu u Sarajevu, ako se ne varam, pa ćemo čuti šta je na koncu bilo. Ali činjenica je jedna da se građani ovoga grada, evo, nas ima za tribinu ovoga tipa sasvim puno, ja često sudjelujem na tribinama i to je puno ljudi, inače na tribine dođe 10 ljudi, 15 u Osijeku. Ovdje je dosta ljudi, ali Osijek, grad Osijek ima 100.000 stanovnika. Ja naravno ne mislim sad da treba doći 100.000 stanovnika ovdje, ali daleko veći broj ljudi bi trebao doći, posebice, nemojte me sad krivo shvatiti, nikoga ne želim ni uzdizati ni vređati, naravno, nego recimo Osijek je sveučilišni grad i to ime nosi ime biskupa Josipa Jurja Strossmayera. Ova dvorana na koncu se zove dvorana Josipa Jurja Strossmayera. Da doista nitko sa sveučilišta ne dođe na ovu izložbu, to je za mene zapravo zapanjujuće. Ne znam, studenti... Nije uopće zapanjujuće, sad smo normalni. Dobro, ja sam se našao pa sam rekao, kad ste mi predstavljali, da sam svašta bivši profesor i na sveučilištu sam radio sve bivše kod mene nekako, jel? Ali i znam ja taj duh, jako dobro, na koncu tog duha sam i otišao, nisam otjeran, ne pričam o tome. Ali doista, prošlo je puno godina, zar doista nitko na sveučilištu ne postoji koji bi došao, koji bi inicirao, ne ovdje, nego vremenom, neku javnu raspravu, da se vidi zašto su građani Osijeka još uvijek ravnodušni na zlo. Jer u biti, čim se o tome ne raspravlja, čim vi zapravo to uzimate kao zdravo za gotovo, pa dobro, pobijeni su neki ljudi, Bože moj, bio je rat, takva su bila vremena, to je nešto najužasnije što možete čuti. Kad neko slegne ramenima i kaže, takva su bila vremena, tu se sad ništa nije moglo napraviti. Jel? Tako da, znači, jedno pitanje je zašto smo svi ravnodušni, drugo pitanje je zašto šutimo svi o tome još uvijek. Pa to je prošlo skoro 20 godina od ubojstva i gospodina Kira i ljudi koji su kasnije pobijeni, a da se o tome šuti. Da nema ove gospođe Kir koja se intenzivno borila za istinu o svom suprugu, zato što je smatrala da on to zaslužuje. Mi zapravo bi imali ubojicu Gudelja koji bi bio oslobođen, jer on je bio po onom zakonu o aboliciji aboliran. Pa imate, nedavno imate slučaj u Novskoj, vojnici koji su ubili članove obitelji Mile Usnić i ranili onog gospodina Mile Usnića su pušteni na županijskom sudu zato što je sutkinja rekla da to je zapravo slučaj koji je riješen, da se ne može zapravo ponovo obnavljati taj slučaj. Ja sad nisam pravnik i ne znam tu pravnu proceduru, ali doista se ne mogu načuditi pravu da raspravljate o ubojstvu Rajhla Kira, ali interesira vas pozadina toga ubojstva. Tko je zapravo naredio da se ubije taj čovjek? Gospođa Kira je dobila pismo kojem je iz Australije, kojem je pisalo da su organizatori ubojstva gospodin Šušak i Šeks, a organizator, zapravo oni koji su osmislili ubojstvo, oni koji je organizirao ubojstvo da je gospodin Glavaš. Naravno, to je pismo, to treba dokazati. Ja? Ali imate i ljudi koji su vidjeli osobe neke koje spominjem ovdje, koji su razvrstavali ljude na stranu, lijevo, desno, da će sada proći kolona, da će se nešto desiti. Pa da su to ne interesira, ja to ne mogu razumjeti. Ja? I na koncu oslobodili tome čovjeka. Zahvaljujući gospođi Kir, njenom zalaganju, taj čovjek ipak osuđen na 20 godina. Ali još uvijek je tajna tko je to naredio, zašto je naredio i zašto se to uopće dogodilo. Ono što je također interesantno je zašto mi još na ovim prostorima 20 godina nakon što se sve to desilo, još uvijek glasujemo za opcije koje su bile u ono vrijeme ratne opcije. Pa zar smo zaboravili
na televiziji, ako ništa drugo gledali, sjećate se kad su iz Vukovara dolazili oni naši, kad je bila vršena razmjena, i onda je gospodin Glavaš, je zapravo, hoćete, nećete, ova priča o gospodinu Kiru je zapravo priča o gospodinu Glavašu. A gospodina priča o Kiru i Glavašu je zapravo priča o svima nama u ovom gradu, na neki način. Jesmo zaboravili što je Glavaš vikao? Recite slobodno da ste Ustaše. Sad možete reći da ste Ustaše. I sad to je bilo protumačeno, pa eto, Srbi kažu da smo mi svi Ustaše, pa sad za inat mi smo mi, mi ćemo sad njima tako to odgovoriti. Jel? Ali taj duh, o tome nešto i predsjednik govorio, taj duh je zapravo ostao do dana današnjega. Ja ću samo podsjetiti na istraživanje GONG-a, nedavno je bilo provedeno, 27% mladih je odgovorilo u toj anketi da NDH jest bila fašistička tvorevina. Znači, 70% ljudi zapravo mladih, pa to su maturanti, ne znaju zapravo, ili ne znaju, ili misle da NDH nije bila fašistička tvorevina. A što se tamo dešavalo, mislim da ne treba govoriti, na koncu konaca je to znam i popularno, i članovi moje obitelji su bili zatvoreni u Jasenovcu. Ja iz prve ruke znam, ujak koji je srećom preživio, i 46. odmah kada je završilo, ja sam Slovak, rekao ja idem u Slovačku, jer više ne želi da se ovo ponovi. Svi su mu govorili, pa ujko kao, pa to se neće, da više nemoguće. Dogodilo se, nažalost. Ja? Čovjek je bio prav, ja sam se smijao kad sam išao k njemu posjetu Bratislavu. Pa kažem, pa uvijek, pa to je Jugoslavija, je tada bila daleko razvijenija nego Čehoslovačka, u pitanju osobnog standarda, bio mi je smiješan. Ne? Danas moram priznati da je bio u pravu. I taj čovjek je samo rekao jedan put kad se ga pitao da mi kaže što je to bilo u Jasenovcu. Nemoj me pitati, nećete odgovoriti, to je bilo toliko strašno da ja to naprosto se toga ne želim sjećati. To je bilo prvi put sam ga pitao negdje 70. godine, ja sam tada imao 20 godina. Znači to je prošlo od Jasenovca jako puno. Znači, da ne dođem tu priču. Potpuno na neki način pogrešno, kako da kažem, sistematiziramo vrijednosti, sustav vrijednosti smo postavili. U tom sustavu vrijednosti nema mjesta za istinu o ratu. Sva se ta istina svodi na to, Srbi su nas napali i oni su agresori. I to je stoji. Zna se tko je osmislio rat, zna se zašto je došlo do rata, ali u toj priči imate cijeli niz sadržaja, cijeli niz slojeva koje treba otvoriti. Nas radi, ne Europe radi ili onoga što traži Bramerc da mi raščistimo sa ratnim zločinima, nego nas, jer ako mi te zločine budemo trpali po tepih kao što se radilo nakon 45. godine, ponovo će oni neki način buknuti, ponovo će nam se vratiti kao bumerang. A mi nemamo volju i na razini Hrvatske, ali ja za razinu Hrvatske ne mogu odgovarati, ne znam toliko, ali za ovu našu sredinu znam, naprosto nema volje da se o tim zločinima progovori, čak pa će mi glasujemo za te ljude. Ili barem za neke od tih ljudi. I ti ljudi su još uvijek na vlasti. I mnogi ne žele uopće tome javno govoriti, privatno ću vam reći svašta. Ali javno neću ništa reći, ja imam obitelj, ja moram raditi, ja imam unuku, sina, dobit ću otkaz sa posla. Pa javna je tajna, kogod danas postane direktor, ravnatelj, bilo čega u gradu Osijeku, on mora ići na poklonjenje u Drinovce, u Hercegovinu, sada u Sarajevo, ne znam, uskoro u Zenicu, naprosto tamo se donose odluke. I kad to kažete, onda ste zločesti, onda se kaže ne, mi koaliramo sa strankom, ali ne sa čovjekom koji vodi stranku. Pa kako možete koalirati sa strankom, a ne sa čovjekom koji vodi stranku, koji određuje pravila igre? I to se uzima kao potpuno razumljivo i kao nešto što, eto, to tako, Bože boj, pa to mora biti, pa proći će samo po sebi, ali nama vrijeme prolazi, mi imamo samo ovaj jedan život. I u tom životu, ako se ne znamo postaviti, sami smo krivi za to. To postavljanje ima svoju cijenu. Jedan češki filozof, odnosno bivši predsjednik Havel, je znao reći koliko god je teško, ali treba živjeti u istini. Naravno, kad kažem istina, to su velike riječi, ne bih volio sada to zalagati se za velike riječi geste. Ali to je naprosto tako. Onaj tko se ne želi suočiti sa istinom, tko ne želi kohabitirati barem sa istinom, to je zapravo osuđen da trpi i da pati, i da zarad neke male, sitne koristi zapravo velike stvari propušta i da zapravo bude nesretan i nezadovoljan. Ja vjerujem da je većina ljudi u Osijeku upravo zato nezadovoljna i nesretna, ako uopće o tome misli, naravno, i ta ravnodušnost je zapravo veliki grijeh, biti ravnodušan na sve ovo što se zbiva oko nas. A ljudi su naravno ravnodušni, ako toga, naprosto s toga što, eto samo da meni bude dobro, pa nekako će to već proći, ali ako drugima nije dobro, ni vama ne može biti dobro. I zato je zapravo apel, ajde da konačno to skinemo sa dnevnog reda, da barem otvorimo neku javnu diskusiju oko toga. U novinama, na televiziji, imamo te neke lokalne glasila, imamo sveučilište. Ne bojmo biti zatvoreni, ali ako nas čuje netko tamo s druge strane, kako ćemo onda, šta ćemo onda? Utoliko mislim da je gospodin Kir jedna paradigma bio. Čovjeka koji je pokušao nemoguće, htio nemoguće,
vjerojatno i sam znam da je to nemoguće, pretpostavljam, ali naprosto je ustrajao u tome i platio je preveliku cijenu. Mi drugi smo imali sreće pa smo preživjeli, ali znate, taj život ovdje 20 godina stalno biti u sredini gdje zapravo osjećate da niste ni poželjni, ni potrebni, niti da napravo naprosto to kad pričate, pa šta više gnjavi s tim, šta više taj oče s tim, jel? Pa sami sebi onda postavite biti podrasa, šta je za, zašto ste na koncu ovo priča, šta to meni u životu treba, jel? A širimo ovdje na koncu kod nas. Predsjednik Mesić će otići u Zagreb, ali mi ćemo ostati ovdje, jel? Evo, ali to je valjda naša sudbina i valjda će biti bolja i ljepša vremena doći. U svakom slučaju, na ova pitanja treba odgovoriti, o njima treba razmišljati i mislim da onda ovaj grad ima perspektivu. U protivnom, ovaj grad naprosto nema perspektivu. Hvala. Hvala vam, Jaroslav, da ipak ne bude sve tako crno. Sjetimo se 10 godina negdje, znači 2000. Bilo bi još teže zamisliti neku ovakvu tribinu. Nekad je potrebno vrijeme i ja isto mislim da je ovo senzacionalno da ipak večeras se ovdje družimo u ovako velikom broju. Stvari će se polako mijenjati, samo nekad treba biti strpljiv, nekad nam nije dovoljno brzo. I Osijek za mene sigurno nije više izgubljen slučaj, pogotovo nakon što vidimo večeras što se sve dešava. No, s nama je i ovdje Luka, bilo je dosta kritike prema mladima, ne znate to tko su bili NDH, ne znate tko je na vlasti. Kažete da su SDP i HDZ, što bi se većina nas vjerojatno isto složila da su isto vremeno na vlasti. Ali, Luka, možda ono da nam ti kažeš nešto iz svoje perspektive i ako nije nepristojno te pitat, koliko si ti imao godina, jesi se uopće rodio kada se desilo ovo što jednu večera s pričom? Hvala. Kad se sve ovo dogodilo, ja nisam živio u Osijeku nego u Županji. Imao sam 3 godine, valjda. Falilo mi je 30 dana do 3. rođendan. Ja ću, ovo što je gospodin Pecnik, ja ću biti vjeran predmetu svog studija, pa ću zaploviti malo nekim višim sferama abstrakcije. Prosto zato što na temelju osobnog iskustva ja o Reichelkiru zbilja nemam reći šta. Možda bi imao reći nešto o onome što se događalo kasnije, čega se ja osobno sjećam, međutim to nama večeras nije tema. Iako inače nisam neki štreber i student uzor ovog sveučilišta, ja sam svoje izlaganje napisao još prije mjesec dana kad me Katarina pozvala da govorim, tako da ću ja večeras svoje pročitati i baždaren sam na 7 minuta, tako da ne budete nestrpljivi. Dakle, ukoliko je pitanje tko je Reichelkir mojoj generaciji, odgovoru ne treba više od jedne riječi. On je nepoznanac. Umjesto toga, ja bi u ovom izlaganju želio postaviti pitanje što Reichelkir može biti mojoj generaciji i pokušati naznačiti smjer mogućeg odgovora. Prostor koji zovemo javnim. A kad govorimo o javnom prostoru, a pogotovo kad budem rekao naša, onda mislim na ovaj prostor na kojem je bio rat, znači Hrvatske i Bosne, ali i Srbije, budući da ja neću govoriti iz perspektive političkog, nego iz perspektive naše simboličke kulture. Dakle, prostor koji zovemo javnim je visoko strukturiran. Kao takav, on pojedincu ostavlja otvorenom samo mogućnost asimilacije. Kao bezpogovornog prihvaćanja postojećeg sustava društvenih odnosa i uloga u tim odnosima. Ne ulazeći u detalje kako se interakcije u tom prostoru odvijaju i što znači na razini svakog pojedinca, ponudio bih samo skicu tog našeg realna. Mediji, političke elite, kultura itd. kao da su cijepljeni od nezavisnosti u smislu autonomije pojedinca na razini njegovog djelovanja, odnosno kada smo svi izvana programirani. Oni pred pojedinca postavljaju očekivanja koje ima ispuniti ukoliko želi biti prepoznat i javno vidljiv. Bilo da se radi o vidljivosti političkog djelovanja, zagovaračkog djelovanja, umjetničkog djelovanja, profesionalnog djelovanja itd. Afirmacija u bilo kojem smislu u tom prostoru ne znači odgovaranje pojedinog djelovanja s idealom tog djelovanja, odnosno s tim kako bi ono trebalo biti, nego znači bezpogovorno prihvaćanje i prilagođavanje u postojeće odnose bez dopuštenja da ih se propitkuje. Mišljenja sam da nije dovoljno govoriti samo o Reichelkiru. Budući da se njega sadašnjica ni ne sjeća, može biti samo simbol miroljubivog, mirotvornog djelovanja. Takvog djelovanja koje se ne libi suprotstaviti i to u
osnovnom značenju tog glagola, što bi bilo stajanje naspram i gledanje u oči, suprotstavljanja bilo kojem šovinizmu. Kir nam kao simbol omogućava prizivanje ideje snošljivosti i suživota kao vidova pojavljivanja iskonskog dobra. Kao o takvom ne bi volio o njemu govoriti bez da se pozovem na još dvojicu, Milana Levara i Zorana Đinđića. Pozivanje na ove tri sudbine kao na simbole otpora uspostavljenom sustavu i dominantnoj ideologiji jedan je od mogućih prvih koraka u razumijevanju našeg danas, njegovog što, njegovog kako i njegovog zašto. Čini se da je povijesni pomak, korak naprijed, nemoguće učiniti u javnom prostoru koji je konstruiran na nedemokratskoj paradigmi. Dovoljan dokaz tom sudu je da je ova izložba u Osijeku postavljena ovdje, a ne u nekom javnom prostoru, odnosno u prostoru neke od javnih ustanova ili na sveučilištu Josipa Jurja Strossmayera. Možemo dodati da su i tragične sudbine naprasno prekinuti životi njih trojice, Kira, Levara i Đinđića, dokaz da postojeći društveno-politički sustav ili društveno-politički sustav, ako baš hoćemo, nema namjeru da propita principe po kojima postoji takav kakav jest. Ako hoćemo, ne samo da nema namjeru, nego se protiv tog propitivanja aktivno i bori. Držim da je važno napomenuti da niti jednog od ove trojice nije ubio pojedinac pomračenog uma, nego sustav kojeg su ograničavali u agresiji spram drugog, spram različitog i čije su se agresivnosti otvoreno suprotstavljali. Šovinistička paradigma našeg realiteta, tog takozvanog javnog prostora, se naspram drugog odnosi na način da mu osporava pravo na postojanje. U praksi se to pokazuje kroz niz primjera diskriminacije na različitim osnovama, narodnoj, odnosno etničkoj, na osnovi vjerske pripadnosti, spolnoj i rodnoj, čak i na osnovi nepripadanja postojećem sustavu političkog odlučivanja, što bi moglo biti primjer ova odluka Ustavnog suda o referendumu o zakonu o radu. Za kraj ovog izlaganja ponudio bi i odgovor na pitanje s početka neznatno promijenjeno. Što nam dakle Kir, Levar i Đinđić mogu biti? Kao simboli jedne druge paradigme življenja, oni nam mogu biti kanal putem kojeg ćemo komunicirati s idejnim sklopom i vrijednostnim sustavom na kojem su oni temeljili svoja djelovanja. Razumijevanje sklopa uzroka njihovih smaknuća nam pak otvara prostor razumijevanja našeg realiteta i tih njegovih što, kako i zašto. U tom prostoru razumijevanja nalazit će se prostor utemeljenja kritike postojećeg stanja. U koraku koji će slijediti kritiku postojećeg stanja moćemo konstruirati alternativni javni prostor, koji se treba sastojati u tome da ništa ne prihvaća zdravo za gotovo i uvijek iznova sve da propituje, počevši od samoga sebe. Tako bi taj prostor ujedno sebe uspostavljao i sebi se suprotstavljao. Sebe bi pozitivirao i negirao, odnosno strukturirao, destrukturirao i restrukturirao. Ukoliko bi ovako izgledala paradigma tog prostora, on bi bio prijemčljiv za svaku raznovrsnost ili drugost, on bi bio prostor dijaloga i on bi bio prostor obrazovanja i samoobrazovanja onog iskonskog čovještva u nama uspavanog od strane šovinizma s kojim nije komplementaran. Simbol je govoreno suvremenim jezikom link. Josip Rajhl Kir, Milan Levar i Zoran Đinđić imaju kao simboli potencijal da budu nama link za komunikaciju s najčešćim idealima i da budu ulaz na put ostvarenja tih ideala bratstva, jednakosti i slobode svih ljudi. S ovog mjesta vas pozivam da to zajednički razumijemo i da naša generacija ne propusti povijesnu ulogu koju može odigrati. Hvala. Ovo je stvarno bilo važno, pogotovo ako se sjetimo i Njemačke, što se sve tamo dešavalo, uvijek nas pametni profesori podsjećaju u te 68. kada su stvari studenti počeli postavljati pitanja tata što si radio u proteklom ratu i kada je čitav proces suočavanja s prošlošću stvari iniciran od jedne nove generacije, od generacije studenata u Njemačkoj i kada se na puno drukčiji način tada počelo gledati što se u Njemačkoj desilo, iako je cijeli Nürnberški sud djelomično ili potpuno kako za koga odradio ovaj pravosudni dio. No dobro, čuli smo tri različita izlaganja, imamo nekih 37 minuta da čujemo i vas. Pa vas ovim putem pozivam da postavite pitanja našim panelistima, a isto tako možda da i vrlo osobno kažete što za vas, što vama znači Josip Rajhl Kir i zašto su uopće večeras došli
ovdje, pa evo ovime otvaram raspravu, ja ću pokušat voditi bilješak ko diže ruku, mislim da je to najbolje, ili da se ustavim tek ovdje, gospodine. Izvolite, samo malo glasni, mislim da nemamo dodatni mikrofon, ali čut ćemo. Jovan Nišević, borac NOB-a, pogledom sam ovako pregledao, ima nas trojica koji prisutujemo ovome skupu. Drago mi je i s druge strane što ovom skupu prisustuju kao izlagači i ljudi koji su htjeli da nam pomognu u pogledu onoga što se dešavalo. Moji drugovi koji su bili i tovariš i veseli. Oba sve trojica smo bili ratnici i zajedno borbu vodili. I drago mi je što ste danas i vas, dvojica, ovdje, čestitam vam. Čestitam i želim puno zdravlja gospođi Kir, koja je izdržala topovsku vatru. Izdržala topovsku vatru u ovome gradu. Izdržala svoje najteže dane. Ali isto tako, smatram da ne znati ono što se dešavalo oko Kira i šta se i ko je to činio, ne znati to, izgubit ćemo dio života. A isto tako ne znati šta se u toku NOB-a dešavalo, izgubit ćemo epohu ljudi. I zbog toga ovaj skup koji je danas ovdje, želim da upije one riječi koje ste uputili. I s druge strane, odnose na vrhovima mogu riješiti samo odbornici i ljudi koji vladaju i građani koji ih biraju, da ne biraju one koji su zagriženi bilo na koju stranu. Da biraju ljude koji žele narodu pomoći. Da biraju ljude, one koji hoće da istoriju, da svijet stvaraju onakav kakav bi trebao da bude. Ja neću govoriti o onome kako smo mi prolazili. Gospodin Mesić je rekao, ima dosta žena hrabrije, a malo ljudi. Ima nas hrabrije koji smo ostali u ovom gradu i prijetila nam je velika Drava. Ona odmazda, a ne znam zbog čega odmazda. Ne treba o tome. Ajmo sada govoriti kako sa mladima, kako sa onima koji rukovode doći do dogovora da kažu ono što se dešavalo. Hvala vam svima skupa. Hvala i vam. Ko se sljedeći javlja za riječ, izvolite. Izvolite. Moram reći da pripadam onim ljudima koji su u početku rata bili protiv rata. I koji su smatrali da je ovo jedan besmisleni rat. I mislim da sve ono što se poslije toga i u toku rata desilo, da je to sve posvjedočeno. Što se tiče Kira, ja njega nisam poznavao, ali kad sam čuo taj slučaj, bio sam u Osijeku, odmah sam shvatio da su ga ubili oni koji su za rat, jer se on borio za mir. To sam shvatio. I imao je, kako sam slušao od ljudi, da imao i uspjeha kod Srba tamo da je išao, da je mir. Međutim, onima koji su bili za rat, to nije odgovaralo i naravno da su ga ubili.
Što se tiče njegove supruge, ja joj se posebno divim na upornosti i na borbi za istinu i da odgovaraju oni koji su krivi za njegovu smrt. Jer takvih ljudi je stvarno šteta, to vidimo i danas, da nam fale ti ljudi. Ja mislim da ona čak za ovu upornost, za istinu i za to zaslužuje i veliko priznanje i odlikovanje. Kao primjer drugima koji su možda mogli i više da učinu, ali nisu učinili. Ja sam isto jedan od učesnika NOR-a i ono što i Mesić kaže, i ja sam mislio da više rata neće biti na ovim našim područjima. Da je ono posljednji rat koji je bio. Međutim, prevario sam se, nisam bio dovoljno upućen. E sad, kad gledam, ako se radi ko je odgovoran za taj rat, ja lično mislim da odgovorni ima više. Za mene su na prvom mjestu odgovorni oni vajni komunisti koji su ostali posle Tita, koji su se zaklinjali da neće skrenuti sa Titovog puta, međutim su ga izdali. Nisu bili sposobni ili nisu htjeli da riješe probleme koji su normalno se javili. Sve ovo što već pokazuje,